4 godine započeo nešto što zajedničkim snagama i danas nastojimo njegovati i održavati. Te godine je jedan domoljub, branitelj, poduzetnik, entuzijast preuzeo predsjedničku ulogu na ovome mjestu i vodio ovaj klub u kojem je proveo svoje zadnje trenutke života. Nas uvijek posjeti na njih te na našeg prvog predsjednika Stjepana Spajića. Ovom prilikom pozdravljam Juru Bajića, Nikicu Marušića, Soldu i sve moje ostale prijatelje koji su u proteklih par mjeseci svojim savjetima, angažmanom i podrškom pomogli u ostvarivanju naših ciljeva. Sad bih zamolio gospodina gradonačelnika da rekne par riječi. Nisam nikad sreo toliko neposrednog, spontanog, iskrenog čovjeka, domoljuba, dragovoljca i prije svega oca koji je širio toliko toplinom. Prije svega Marinko, tebi, tvojim članovima predsjedništva i ljudima kojima si okružen, nemojte nikada dovesti u pitanje ovo sveto ime hrvatskog dragovoljca koji je simbol domoljublja i hrvatskog identiteta i hrvatske domovine.